Ja sam Armina Sadiković, pratite Minut vijesti. Izvučeno i tijelo Hajrudina Bradarca, počelo otkopavanje jame na putu prema Fejzi Isakoviću. Iz rudnika Raspotočje sinoć je na površinu izvučeno i posljednje tijelo od 4 locirana rudara koji su 4. septembra stradali u teškoj nesreći. Tijelo 4. rudara koji je poginuo u jami Raspotočje u teškoj rudarskoj nesreći izvukli su pripadnici čete spašavanja, a po izlasku na površinu supruga stradalog rudara je nakon prepoznavanja potvrdila da se radi o njenom suprugu Hajrudinu Bradarcu. Čete za spašavanje su u potrazi za 5. rudarom. Povodom teške rudarske nesreće načelnik Zenice Husein Smajlović proglasio je 7. i 8. septembar danima žalosti na području općine Zenica. Dan žalosti na području općine Zenica bit će obilježen obaveznim isticanjem zastava Bosne i Hercegovine i općine Zenica na pola koplja, na zgradi općine Zenica i drugim općinskim institucijama. Žiri programa Horizonti 71. Međunarodnog filmskog festivala u Veneciji dodijelio je glumcu Emiru Hadžihafizbegoviću nagradu za najbolje glumačko ostvarenje za glavnu ulogu u filmu Takva su pravila, redatelja i scenarista Ognjena Svilčića. Hadžihafizbegović je nakon primanja nagrade izjavio kako mu je to najvažnije priznanje u karijeri. U Minut vijestima toliko.